Dobar dan, 18. sati. Počinje Dnevnik N1. Vijest dana. Čelnici država članica NATO saveza okupili se u Briselu na samitu. Glavni tajnik poručuje, ovo je ključan trenutak za savez, Joe Biden, da su SAD tu za saveznike. Hrvatsku predstavlja samo predsjednik Milanović, je poruka da neće dati suglasnost za deklaraciju, jer izrijekom ne spominje Dejtonski sporazum urodila plodom. Tekst se mijenja. To je mala stvar za ovaj samit, vrlo marginalna, to je fus nota, ali za nas to je Bigfoot. Evo što još izdvajamo. Cjepivo stiže i do najudaljenijih i izoliranih mjesta. U COVID autobusima ministar Beroš s osobljem cijepio stanovnike sela koji nisu mobilni. Lepo da su došli, da tamo ne čekamo i dobro je. Tomislav Tomašević imenovao novu upravu i nadzorni odbor Zagrebačkog holdinga. Za to vrijeme SDP dogovara strategiju i suradnju MOS možemo oko Zagrebačke skupštine. Sutra bi zaposlenicima Petrinjske gradske uprave trebale biti isplaćene plaće, ali blagajna poluprazna. Prvi je to problem nove gradonačelnice, ali onaj najveći je ipak obnova. Hrvatska nogometna reprezentacija porazom protiv Engleske počela Euro. Što će izbornik Dalić mijenjati u taktici i postavi u nastavku natjecanja? Na inicijativu predsjednika Republike Zorana Milanovića promijenjena je završna deklaracija samita NATO-a u Briselu. Podsjetimo, Milanović je užur kazao da neće podržati deklaraciju jer u dokumentu nije bilo spomena Dejtonskog sporazuma i konstitutivnosti triju naroda BiH. Ivan Hrstić. Pobjeda u Briselu. NATO na koljenima pred hrvatskim predsjednikom. Stoltenbergu i društvu nije se dalo natezati pa su popustili i u završnu deklaraciju u segmentu BiH pripustili i spomen Dejtonskog sporazuma. Nije prošao i spomen konstitutivnosti naroda, ali i Dejtonom se i onako to podrazumijeva. Da, prvo ne volim riječ zaprijetio, nisam zaprijetio, ali nakon 6 dana ignoriranja i potpune gluhoće na našu molbu da se u završnoj deklaraciji uopće spomeni Dejtonski sporazum kao osnov funkcioniranja Bosne i Hercegovine, morali smo reći da ćemo se suprotstaviti konsenzusu i razgovarao sam, nazvao me glavni tajnik oko 3 sata jučer popodne i to je rješeno u pola minute. To je mala stvar za ovaj summit, vrlo marginalna, to je fus nota, ali za nas to je Bigfoot, Sasquatch. Možda i zato što svi pričamo o toj deklaraciji, a malo ko od nas ju je vidio. No hrvatski ministar vanjskih poslova ponavlja, predsjednik ne govori istinu. Mislim da ovo glorificiranje njegovih velikih zasluga uopće nisu točne, jer kronologija događanja, dakle činjenično stanje, upravo demantira da je on navodno riješio u par minuta sa glavnim tajnikom. Dakle, pitanje izbornog zakona koji je uključen već 11. lipnja i Dejtonski sporazum 13. lipnja. Znači, prije nego što je gospodin predsjednik dao izjavu da će blokirati komunike. No, ostaje frapantna činjenica. Ministar nije išao s predsjednikom u Brisel, bilo zato što mu je to, kako tvrdi Milanović, zabranio Plenković, bilo zato što mu je, kao što to sam kaže, bilo ispod časti biti s njim u delegaciji. Što to govori o odgovornom, usklađenom funkcioniranju hrvatske vlasti napose diplomacije, jasno je i zadnjem hrvatskom vrapcu. Pa nije to normalno. Hrvatska, kao što se već zadnjih godina pričalo, je gotovo pa kancelarska republika, a ovdje imamo situaciju da cijela upravna vlast iz vladinog, da velim, iz vladine uspravnice tu bojkotira državnog poglavara. To nije niti uobičajeno, niti normalno. I prema van zapravo ostavlja i još jedan gorki dojam. No, sviđalo se to nekom ili ne, Milanović još jednom preuzima štafetu prvog hrvatskog suverenista. Hrvatska nije reagirala, stajala je pasivno po strane. Po strani provodila je upravo ovakvu politiku kakvu provodi Plenković ili Jandroković dok je bio ministar vanjskih poslova ili danas Grlić Radman. Dakle, jednu kukavičku ne politiku koja strepi od svakog miga i svake packe koja će doći iz Berlina i Brisela. Mi smo ovim Milanovićevim jučerašnjim potezom konačno nastupili
državnik kao država? On je državnik, ali on je jedna interpretacija državnik. On nastavlja Tuđmanovu tradiciju. On sve više se deklarira kao nezakoniti politički sin Franje Tuđmana. To je potpuno jasno. Niko u ovom trenutku nije bliže Tuđmanu u Hrvatskoj od njega. Nikom u Briselu neće faliti Radman, kaže Milanović, no neće baš zamijetiti ni Milanovića. Nije baš prigoda za sadržane bilaterale, a kamoli s američkim predsjednikom. Ne vjerujem da ćemo razgovarati jer ovo je sve našpanano u 5 minuta. Mislim da on ima važnijeg posla danas. Naravno, Milanoviću na pamet ne pada i naditi se oko smjernica za budućnost NATO. Pa priklanjamo se praktički svemu što stoji u komunikeu i s tim nemamo, ne da nemamo problema, nego to podržavamo. A sve ovo drugo, uz neke nijanse, Hrvatsko je prihvatljivo. Bare meni kao šefu delegacije. To je za ipak nešto veće, dečke i cure. Glavno pitanje je kako se suprotstaviti nedemokratskim izazovima iz Kine i Rusije, a istovremeno ne zaratiti s njima. Hrvatska će tu pratiti velike. Da se danas raspisuju natječaje za gradnju Pelješkog mosta, pitanje je bili Kinezi dobili posao. Baš kao što su nedavno morali povući svoju najbolju ponudu za luku Rijeka, a Hrvati pod pritiskom prihvatiti znatno mršaviju euro. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Idemo sada u živo do Brisela. Samit je pratio dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, osim o Dejtonskom sporazumu, koje su bile one glavne teme samita? Pa te druge teme bile su i osnovne teme samita. Neka ova priča oko Dejtona dignuta u prvi plan u našem regionu, ali nekako nije u fokusu ovdje u Briselu. Brisel se najviše bavio prvo spoljnim odnosima sa drugim zemljama i pretnjama koje po bezbednost, prema njihovim rečima, predstavljaju Rusija i Kina. Zaključeno je da su odnosi sa Rusijom na najniže razini još od doba hladnog rata, da Rusija, ali i Kina, predstavljaju pretnju po bezbednostu kontekstu pre svega njihovog rastućeg uticaja, ali i malicioznog uticaja na internetu i kampanja dezinformacija koje se vode, na koje je više puta ukazivano i ovdje iz Brisela. U svakom slučaju dogovoreno je da je, odnosno lideri su rešili da otvoreno novo polje alijanse u kojoj će ona čvrsto sarađivati, biti jača, u kojoj će Sjedinjene Američke Države biti jedan od stabilnih partnera u okviru NATO-a. Također rečeno je da takav NATO u jedinjen, stabilan i jak želi da razgovara i sa Rusijom i sa Kinom. Dakle, ne žele nove konfrontacije, žele dijalog, ali isto tako ne odustaju od svojih ideja, kao što ne odustaju ni od zaštite i pomoći i posvećenosti da pomognu recimo Ukrajini i Gruziji, dakle istočnom partnerstvu i zemljama koje se nalaze na istoku. Dakle, njima smeta praktično ta rusko-kineska kampanja dezinformacijama, na to posebno upiru prstom, a također im smeta i saradnja te dve zemlje na vojnom polju, ali bojim se da tu ne mogu mnogo toga samostalno da učine. Jedna od ključnih tema o kojima se razgovaralo bila je ta reforma NATO-a 2030. Dogovoreno je da se posvete većem i boljem finansiranju vojnih operacija, ali i samih vojski, dakle potrebna je modernizacija, zatim jačanje tih vojski, jačanje političkih konsultacija. Prosto želja je da NATO postane jedna vrsta obaveznog foruma za diskusiju o bezbednosti i polazna osnova za dalje bavljenje tom temom. Dakle, također lideri NATO dogovorili su se da se okrenu ka inovacijama, na tom polju bit će dosta noviteta, a isto tako da ne zaborave klimatske promjene i posvećeni su smanjenju emisije CO2 gasova i daće sve od sebe da bi pripomogli ideju o neutralnosti Evrope do 2050. godine. Evo što su još rekli ključni akteri današnjeg samita. I think we're in a contest, not with China per se, but a context with autocrats, autocratic governments around the world, as whether or not democracies can compete with them in the rapidly changing 21st century. And I think how we act and whether we pull together as democracies is going to determine whether our grandkids look back 15 years from now and say, did they step up? Are democracies as relevant and as powerful as they have been? Es werden heute die Themen auf der Tagesordnung stehen, die uns alle bewegen. Einmal die Herausforderungen, vor denen wir stehen, Russland, aber auch der Indo-Pazifische Raum mit China in zunehmendem Maße. Wir werden über den Afghanistan-Abzug reden und ich werde auch darauf noch einmal zurückkommen, was haben wir dort geschafft, was haben wir gelernt.
und was müssen wir auch in unsere weiteren Konzepte mit aufnehmen. Eine zunehmende Bedeutung haben die hybriden Herausforderungen, Cyberattacken und gerade im Blick auf Russland natürlich auch Desinformationskampagnen vieler Bündnispartner in der NATO. I think for China is, as I've said many times, a gigantic fact in our lives and a new strategic consideration for NATO, which after all has spent so much of its time in the last 72 years thinking about the Soviet Union, then of course the former Soviet Union, the various security threats posed from that area. But I think when it comes to China, you've got to, I don't think anybody around the table today wants to descend into a new Cold War with China. Reči s obzirom na to da je u toku i pandemija i o virusu korona i borbi protiv virusa i vakcinama i pomoći koju NATO pruža pre svega siromašnim zemljama u dostavi vakcina i borbi protiv COVID-a, planiraju da nastave da se bore sa tim, ali ono što je posebno zanimljivo to je da je ovo ne samo prvi summit tokom pandemije, neki bi rekli ili postpandemijski summit, nego ovo prvi post-Brexit summit i prvi post-Trumpovski summit i stoga je bio posebno zanimljiv. Joe Biden je pokazao da Sjedinjene Američke države neće nigde, dakle ne napuštaju NATO, ostaju stabilan i pouzdan partner. To je posebno obradalo Poljsku i Baltičke zemlje, koji upravo u njima vide ključ bezbednosti tog dela Evrope i ključ otpora pretnjama koje po te zemlje predstavlja Rusija. Hvala ti, Nikola, na svim informacijama i glavnim zaključnicima samita. Bio je ovo Nikola Radišić. Ritam cijepljenja sve brže usporava, pa se ministar Vili Beroš dovija razno raznim načinima kako bi se do kraja lipnja procijepilo željenih 50% stanovništva. Danas je u akciju krenuo COVID autobus u Virovitičko-podravskoj županiji koji će cjepiva dostavljati pa skoro na kućni prag. Uskoro će slično mobilno cijepljenje biti dostupno i u drugim županijama. Ivana Kopčić. Prvi hrvatski COVID autobus i prva postaja Stari Gradac, mjestašce 14 km udaljeno od Virovitice. Kad imate prijevozno sredstvo ne čini se tako daleko, ali kad ste teško pokretni, ne posjedujete automobil ili ovisite o linijama javnog prijevoza koje postaju rijetkost, gotovo je nemoguća misija stići do prve zdravstvene ustanove u kraju. Zato im je cijepljenje u autobusu gotovo pred kućom prilika. Teže je malo ili nema ni više nikad je bila autobusna linija koja je povezivala puno, a sad ni to je slabo, tako da su ljudima je teži. Tu mi je bliže i došli sam tu, jel? Prvo ste primili u Virovitici? Prvo sam primio u Virovitici, da. Pa to baš nije praktično. A pa nije, ali čujte, tak sam dobio uputnicu i tak sam otišao tam, jer nije bilo, naravno da je ovo sada puno bolje. Bez putovanja i bez naručivanja, dovoljno je po ulasku u autobus priložiti zdravstvenu iskaznicu i cijepni karton. Na istom mjestu medicinsko osoblje građane odmah upisuje u registar cijepljenih, a u stražnjem dijelu autobusa obavlja se observacija. Županija koja je prva provela drive-in cijepljenje, prva kreće i s projektom COVID autobusa. Smisao je ideja da dođemo, slikovito ću reći, gotovo svakom našem sugrađaninu koliko je to moguće na kućni prag, kako bi cijepljenje doveli njemu, da on iz određenih razloga možda opravdanih je u nemogućnosti doći ka cijepljenju. Promjenu pristupa od poziva da građani dođu na cijepljenje do toga da oni dolaze njima, nadležni su primijenili kad je interes za cijepljenje počeo padati, a kraj lipnja se približavati. Do tada cilj je procijepiti više od 50% građana. Nedostaje još koji postotak, pa je COVID autobus jedan od načina da ga ostvare. Prosjek za Hrvatsku je 42%. Dakle, još uvijek nam nedostaje taj jedan dio. Nešto malo više od 400.000 ljudi bi trebali cijepiti prvom dozom kroz ovih još nešto malo više od 2 tjedna. Cjepiva imamo dovoljno. Pokušavamo sa ovim inovativnim pristupima i sa našom kampanjom privući što veći broj građana
da se cijepi. A što nakon 30. lipnja, što ako cilj ne postignu, ministar poručuje. 36. je bio jedan naš samo onako orijentacijski termin, prolazno vrijeme, rekao bih, jer je potpuno jasno da mi ne završavamo cijepljenje krajem 6. mjeseca, ali smo trebali imati cilj da njemu težimo. Isto tako nastavak cijepljenja čeka nas i tijekom ljeta, tijekom jeseni i dakle imamo još dovoljno vremena, a svakako da ćemo tražiti alternativne načine animacije građana za cijepljenje. Iz Starog Graca u Otrovanec i u sva okolna mjesta naredna dva tjedna, jer je gotovo svugdje problem isti. 40 županijskih naselja nema zdravstvenu ustanovu. Na terapije, preglede ili cijepljenje ljudi mogu u Pitomaču ili Viroviticu. Mnogima ni u Otrovanecu to nije prihvatljivo, pa su čekali COVID autobus. Lepo da su došli, da tamo ne čekamo i dobro je. Između ostalog, ni nemaju nekakav prijevoz da bi došli do punktova na kojima je već ranije bio organiziran ovo cijepljenje, ali ovo je zapravo idealan način da evo se svima to pruži i da svi imamo jednaku priliku za zdravlje. Bus se u Podravinu vraća krajem srpnja za one koji trebaju primiti drugu dozu. Nakon što prestanu hvatati cijepne ciljeve i statistike, možda ne bi bilo loše da se nadležni pozabave izgradnjom zdravstvenih ustanova u ovakvim područjima. Iako su odavno i trebali, pa nam COVID autobusi možda ne bi bili potrebni. Ivana Kopčić, N1, Virovitica. Četvrtu godinu za redom u Zadru je otvoren stožer za provedbu mjera sigurnosti tijekom turističke sezone, koji je svojevrsna ljetna operativna centrala u kojoj policija u suradnji sa policijama zemalja iz kojih nam dolaze turisti koordinirano prati stanje na našoj obali. Predstavljene su brojke od prošle sezone i dobra je vijest da kriminalitet pada, ali ima i loših vijesti. Hari Kočić. Manji broj turista prošle sezone pridonio je padu kriminaliteta. Policijske uprave na moru su imale 9% manje kaznenih djela, ali što se tiče kaznenih djela izvršenih na štetu stranih turista, njih je bilo 51,5% manje. Istovremeno su strani turisti, odnosno stranci, sudjelovali u 24,5% manje kaznenih djela koje su oni počinili. Nova bi sezona po svim pokazateljima trebala biti bolja, a veći broj gostiju znači i više posla za policiju, koja je u godinama prije epidemije znala imati i po 200 poziva tijekom jedne noći na obali. To je već i za 7 puta više nautičara, dakle stranih, koji dolaze u Hrvatsku, tako da počeli su kruzeri dolaziti. Evo u Dubrovniku 2 kruzera, imamo najavu još 7 do kraja lipnja. Nadamo se boljoj sezoni, bitno boljoj sezoni nego lani. Zbog svega se koordinirano policijske snage iz unutrašnjosti prebacuju na obalu, a očekuju se i policajci iz 18 zemalja koji će pomoći u komunikaciji s gostima. Sve će, kao i protekle 4 godine, biti vođeno iz Zadarskog centra. Kako bi se koordinirale sve policijske zadaće, svi policijski poslovi tijekom ljeta. To je do sad, kao što sam kazao, ove 4 godine pokazalo svoju punu opravdanost. Ne smiruje se migrantska kriza, pa je policija u 4 mjeseca prošlog ljeta spriječila preko 15.000 ilegalnih pokušaja prelaska granice, a porastao je i broj turista poginulih na našim prometnicama. 17 u odnosu na godinu ranije 15, i mi smo očekivali da će ta brojka biti bolja, razmjerna njihovom manjem dolasku. Međutim, očigledno je da smo se svi na cestama izgleda u to vrijeme malo opustili. Ipak glavna ugroza ostaje epidemija, koja će policiji zadati najviše posla s najnesigurnijim ishodom. Moramo se prisjetiti prošle turističke sezone, kad je negdje tamo u 7., 8. mjesecu su brojevi počeli ponovno rasti. Nažalost, nam je sezona de facto prekinuta negdje u 2. polovici 8. mjeseca. Stožer za provedbu mjera sigurnosti tijekom turističke sezone trebao bi biti otvoren do polovine rujna. Hari Kočić, N1, Zadar. Ne stišavaju se reakcije nakon incidenta u Zadru za vrijeme kojega je ministar Vili Beroš demonstrativno napustio ugostiteljski objekt jer je konobarica odbila nositi zaštitnu masku. Ministar je preko društvenih mreža optužen da je bio izrazito neugodan prema konobarici, kao i da je ostavio 2 kune manje od iznosa računa, što je on demantirao, a danas su sve komentirali ministar Božinović te voditelj Zadarske civilne zaštite, koji je nedugo nakon incidenta bio i u dotičnom ugostiteljskom objektu i koji tvrdi da je nadodao novac potreban za podmiranje računa. U samom razgovoru s tim djelatnicima, nekim gostima koji su tamo našli, krenila je neka šala kao da je bio ministar i sve to što se dogodilo.
kao da im je ostalo 20 umjesto 22 kune, što je moguće i da je neka šala, možda je negdje i zapalo ili je neko ostavio, ali u toj nekom tonu ja sam rekao kao nema problema, evo, ostavit ćemo, nije problem, to je najmanji problem. Ministar Beroš je po meni postupio na jedini način na koji ministar zdravstva može postupiti kad govorimo o epidemiji. Dakle, ako je itko pozvan i ako itko treba ukazivati na mjere zaštite od epidemije u vrijeme dok ona traje, dok traje globalna pandemija, onda je to ministar zdravstva. Isti slučaj komentirao je ministar Beroš, ali i pomoćnica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Marija Bubaš, čija je poruka da osoba koja ne može nositi masku zbog zdravlja ne treba ni raditi kao konobarica, izazvala niz reakcija. Kakav bih bio ministar zdravstva da sam ostao sjediti u tom kafiću sa stranim gostima koji su čak neki od njih imali maske do duše ispod nosa, a da oni konobari koji poslužuju su bez maske. Stoga sam vrlo lijepo, pristojno pokušao zamoliti da se maske stave, međutim nije moje molbi udovoljeno. Čak da pače, ja se ispričavam ukoliko je djelatnica imala nekakve zdravstvene tegobe i stvarno moja isprika njoj. Međutim, imala mi isto tako priliku reći to na licu mjesta, pa to nije napravila. Nadalje, druga njena kolegica također nije nosila masku. Da li i ona ima zdravstvene tegobe? U tom slučaju, kada bi se to radilo o osobi koja radi na takvom radnom mjestu gdje ostvaruje visoki broj kontakata, ja mislim da takva osoba ne bi onda trebala biti zaposlena na takvom radnom mjestu, već raditi negdje drugdje, možda u istom tom, kod istog tog poslodavca, ali na nekom drugom prilagođenom radnom mjestu. Ništa bez dnevne politike, aktivne sve velike stranke. Idemo prvo u HDZ gdje je održana sjednica predsjedništva i nacionalnog vijeća. Evo o čemu se razgovaralo, izjavu daje Branko Bačić, predsjednik kluba zastupnika HDZ-a. Evo zahvaljujem na mogućnosti da vas izvijestim o završenoj sjednici predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, nacionalnog vijeća i kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, koja je održana, evo, čini se druga sjednica nakon završenih lokalnih izbora na kojima je Hrvatska demokratska zajednica polučila sjajan rezultat, pa jasno da je onda i ozračje u kojemu se održava sjednica predsjedništva jako dobro pozitivno i da smo na samoj sjednici raspravljali o tjednu koji je pred nama, prije svega o radu u Hrvatskom saboru. Kao što znate, dvojica naših zastupnika su sjajni zastupnika, gospodin Anđelko Stričak, predsjednik županijske organizacije Varaždinske, predsjednik organizacije Varaždinske županije je postao novim varaždinski župan, na čemu mu čestitam, i gospodin Ivan Celjak, predsjednik županijske organizacije Hrvatske demokratske zajednice Sisačko-moslavačke županije, također je postao župan, izabran za župana i danas smo ovdje na sjednici predsjedništva, sukladno našem statutu, donijeli odluku o njihovim zamjenama. Pa u tom smislu će gospodin Anđelka Stričaka mijenjati gospođa Nadica Dreven-Budinski, naša predsjednica zajednice žena Katarina Zrinski u Varaždinskoj županiji, privatna poduzetnica, a gospodina Ivana Celjaka mijenjati će gradonačelnik Novske, gospodin Marin Piletić, koji je gradonačelnik Novske u drugome mandatu. Na taj način šaljemo jasnu poruku jačem uključivanju žena u hrvatsku politiku, prije svega u Hrvatsku demokratsku zajednicu, odnosno u klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice u Hrvatskom saboru, a imenovanjem, odnosno predlaganjem gospodina Marina Piletića, mladog, uspješnog gradonačelnika Novske, jasno šaljemo poruku o potrebi osvježavanja kluba zastupnika. Na taj način ćemo njihovo imenovanje i provesti tijekom ovog tjedna, a oni će položiti prisegu u petak kada bude glasovanje. Ono što bi također želio istaknuti kao
kao jedan od zaključaka same sjednice predsjedništva, to je odluka o održavanju unutarstranačkih izbora na lokalnim razinama, kao što je to predviđeno statutom Hrvatske demokratske zajednice, gdje je utvrđeno da nakon održanih lokalnih izbora u Republici Hrvatskoj se unutar Hrvatske demokratske zajednice na lokalnim razinama provode unutarstranački izbori. Prema našem predviđenom hodogramu, o čemu ćemo detaljno donijeti rokove i termine održavanja pojedinih koraka u samom procesu unutarstranačkih izbora na lokalnoj razini će donijeti odluku središnji odbor, ali prema našemu hodogramu najvjerojatnije će unutarstranački izbori započeti 15. rujna i završili bi 5. prosinca, nakon čega bi se ostavilo 3-4 tjedna za pripremu općeg sabora stranke i planiramo da bi onda opći sabor stranke, na kojemu bilo nazočno oko 2000 izaslanika, održali početkom siječnja iduće godine. To je uglavnom ono što je bilo na samoj sjednici. Jasno da na svakoj sjednici predsjedništva dobijemo informaciju o aktivnostima stožera u borbi protiv COVID-19 i s druge strane stožera koji se odnosi na provođenje mjera na sanaciji prostora koji su zahvaćeni potresom. To je uglavnom što je bilo riječi. I treća tema koju ću još izdvojiti, to je obilježavanje 32. obljetnice osnivanja Hrvatske demokratske zajednice. Dogovoreno je da će obilježavanje biti u srijedu umjesto u četvrtak, s obzirom da predsjednik vlade i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice u četvrtak odlazi u Tursku i Istanbul, pa smo zbog toga i premjestili, odnosno dan prije ćemo obilježiti na način da će se održati sjednica središnjeg odbora u hotelu Sheraton u 17 sati, a proslava same obljetnice u 18.30 na Jarunu, gdje inače održavamo naše obljetnice. Evo, ovo je ukratko što mogu reći sa same sjednice predsjedništva. Spomenuli ste glasovanje u petak, između ostalog glasovat će se o rebalansu proračuna. Očekujete li suglasje u redovima vladajuće većine? Pa, kao što sam već nekoliko puta rekao, vladajuća većina je stabilna. Mi ćemo u svakom slučaju donijeti rebalans proračuna u petak. Kao što znate, postojali su određeni disonantni tonovi u smislu pozicioniranja stranke reformista. Kao što znate, u ovom trenutku traju pregovori oko formiranja vladajuće većine u Varaždinskoj županiji, koliko sam ja upoznat, i samo predsjedništvo. Gospodin Stričak kao predsjednik županijske organizacije i sutra ima sastanak i dogovore sa predstavnicima stranke reformista, pa onda jasno da ćemo vas izvijestiti o svim tim razgovorima i dogovorima, ali u svakom slučaju mi ćemo u petak pristupiti i uvjeren sam donijeti rebalans proračuna. Jeste li analizirali detaljnije rezultate po pojedinim gradovima? Prije svega tu mislim na velike gradove kada razgovarate o lokalnim izborima, i to čak ne mislim na Zagreb, gdje je jasno da smo sustavnim krivim potpisivanjem gospodina Filipovića mi novinari najviše doprinijeli lošem rezultatu, nego mislim na Split. Jeste li razgovarali o odgovornosti gospodina Ante Sanadera? Pa najprije, kad govorimo o velikim gradovima, ne znam zašto se zaboravlja u javnosti, da od 30 velikih gradova u Hrvatskoj, po broju stanovnika, pa onda jasno i po važnosti s jedne strane, a s druge strane i po zakonskoj definiciji što je veliki grad, Hrvatska demokratska zajednica je pobijedila u njih 15. Ja mislim da je to dovoljan podatak, a kao inženjer volim poštivati brojke i držati se brojke. 50% svih velikih gradova u Hrvatskoj osvojila Hrvatska demokratska zajednica i ja mislim da to govori o snazi i uspjehu na lokalnim izborima. Kad me pitate o odgovornosti predsjednika županijske organizacije za rezultat jednog grada, pa ako hoćete i središnjeg grada te županije i najvećeg i drugog po veličini grada u Hrvatskoj, ja držim da je odgovornost predsjednika županijske organizacije za rezultate na razini županije, zbog toga je se njegova odgovornost, uspjeh ili neuspjeh, jedino kroz prizmu rezultata na županijskoj razini može mjeriti. Mi smo upravo
na tragu vašeg pitanja i na tragu svega onoga što je Hrvatska demokratska zajednica kroz brojne analize održanih izbora, prije svega lokalnih, mijenjali statut kako ne bismo bili primorani tamo gdje nismo zadovoljni rezultatima, a nismo zadovoljni rezultatom u Splitu, jasno, jer više nemamo gradonačelnika. Mi smo to prevenirali na način da ćemo držati lokalne unutarstranačke izbore gdje će jasno svaki predsjednik gradske, općinske ili županijske organizacije morati prolaziti jasno test, svoj test kroz unutarstranačke izbore. Jasno da će članstvo Hrvatske demokratske zajednice u gradu Splitu i u Splitsko-dalmatinskoj županiji se jasno odrediti o budućim čelnicima tih organizacija, ne samo u Splitu i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego u svim jedinicama lokalne i područne samouprave u Hrvatskoj, i ja mislim da je to jako dobro. Oni koji su polučili sjajne rezultate, pretpostavljam da će dobiti podršku članstva, što ne znači a priori da možda i neki koji nisu polučili tako dobre rezultate neće proći na izborima ako se kandidiraju. Prema tome, ja ne bih prejudicirao ničiju odgovornost. Mi jasno da nismo zadovoljni tim rezultatom, ali ćemo odluku o tome tko će iduće 4 godine voditi grad Split, odnosno Splitsku gradsku organizaciju, prepustiti članstvu Hrvatske demokratske zajednice u Splitu. I u tome smo, gospodine Krešić, vjerujem, jako puno ispred drugih političkih organizacija. Naime, mi ne raspuštamo članstvo, mi ne raspuštamo organizacije. Do ovog statuta kojeg smo mijenjali, smo doista na određen način bi viša tijela raspuštale niže organizacije. Ja mislim da je ovo, kako mi radimo, na način da smo već večeras praktično ušli u izborni unutarstranački proces, poslali poruku da smo demokratska stranka i da ćemo i da će doista članstvo na lokalnim razinama odlučivati o svojim lokalnim čelnicima. Vezano još za rezultate lokalnih izbora, kako vi tumačite onaj relativno snažan istup dubrovačkog gradonačelnika vis-a-vis rezultata HDZ-a u Dubrovniku? To je na neki način ipak, ajmo reći u širem smislu, vaš kraj Hrvatske, pa me zanima. I zanima me kako vi tumačite rezultat HDZ-a na Korčuli, na vašem otoku? Pa na mom otoku je Hrvatska demokratska zajednica u izborima za župana u prvom krugu pobijedila u svim jedinicama lokalne samouprave. Moja županijska lista je pobjedila u svim jedinicama lokalne samouprave na Korčuli. U mom Blatu je Hrvatska demokratska zajednica na razini općinskog vijeća apsolutni pobjednik i formirat će vlade već ovaj tjedan općinsko vijeće, na čem će biti predsjednik iz Hrvatske demokratske zajednice. Jasno je da očito je trenutak u kojemu kandidati za čelna mjesta u tim jedinicama lokalne samouprave nisu dobili potporu, i mi ćemo o tome jasno na razine županijske organizacije razgovarati, ali će čelnici tih jedinica lokalne samouprave, odnosno Hrvatske demokratske zajednice, prolaziti test kao što će ga proći i svi drugi. I da zaključim, tamo gdje u mojoj županiji HDZ nije polučio sjajan rezultat, prihvaćam dio odgovornosti, ali isto tako i zasluge tamo gdje smo pobijedili. A u Dubrovačko-neretvanskoj županiji od 22 jedinice lokalne samouprave HDZ je pobijedio u 15, dakle 70% svih jedinica lokalne samouprave upravlja Hrvatska demokratska zajednica i župan, naš župan, dolazi iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Ja mislim da to dovoljno govori o mom angažmanu kao predsjednika županijske organizacije u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i da je HDZ u Dubrovačko-neretvanskoj županiji jedan od najuspjelijih županijskih organizacija Hrvatske demokratske zajednice u cijeloj Hrvatskoj. Komentar na gospodina Frankovića. Što se tiče, komentara gospodina Frankovića, ja sam o tome s njime razgovarao i mislim da je to bio jedan, rekao bih, neoprezan istup Mata Frankovića. I držim da je eventualno nezadovoljstvo Mata Frankovića kandidatom u nekoj drugoj jedinici lokalne samouprave trebalo iskomunicirati u toj jedinici lokalne samouprave ili toj, odnosno u organizaciji stranke u toj jedinici lokalne samouprave ili područne organizacije. Ako je Mato, to sam mu rekao, Franković, znači moj dragi prijatelj, imao bilo kakvih primjedaba na kampanju gospodina Filipovića, mislim da je to trebalo riješiti ovdje u ovoj zgradi,
na razini predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, pa ako hoćete i kroz klub zastupnika gdje je Mato angažiran. Prema tome, držim da se takve stvari i ocjene svojih stranačkih prijatelja iznose na tijelima stranke. Su bilo riječi o situaciji u Osijeku na sudu sa uhićenjem sudaca. Evo, otkriveno je da se sigurnosne provjere nisu radile godinama. Hoćete li, je li bilo riječi o tome i radite li na tome da se nešto od toga promijeni? Samo smo dijelom govorili o radu Odbora za pravosuđe Hrvatskog sabora koji je bio prošli tjedan. Nismo govorili o ovome. Ovome je već govorio ministar Malenica. Najavili smo kao stranka potrebu izmjena određenih zakona koji bi bili na tragu boljeg nadzora rada sudaca. Vi znate da je sudstvo u Hrvatskoj neovisna vlast, treća grana vlasti, neovisna, no kad je već tako postavljeno, kada suci uglavnom između sebe biraju suce, onda je potrebno uvesti još dodatne kontrole kako bi se pooštrili kriteriji temeljem kojih bi se kriterija mogao ocjenjivati uspješni rad, uspješnost pojedinog suca. I na taj način i kroz druge mjere izoštiti na određeni način kroz Državno sudbeno vijeće, kroz sudačku organizaciju u cijelosti, kriteriji kako bi se moglo bolje i kvalitetnije pratiti rad sudaca. Oni jesu neovisni, ali ta neovisnost ne znači da se mogu događati stvari koje su se dogodile i koje nam itekako mogu biti podloga da se uđe u potrebne izmjene zakona. Pa ja mislim da je Andrej Plenković kao rijetko koji premijer dostupan nama medijima i vjerujem da će i ovaj tjedan već idući dana imati priliku dati izjave, pa ga onda to možete upitati, ali ja mislim da nema niti potrebe da baš nakon svake sjednice predsjedništva uvijek predsjednik stranke govori o temama koje smo raspravili na samoj sjednici predsjedništva, da to mogu preuzeti zamjenik njegov ili mi potpredsjednici ili neki drugi član predsjedništva. A ako bude nešto baš potrebno, ja vjerujem da će to onda Andrej Plenković kao predsjednik stranke i predsjednik vlade vama priopćiti. Zašto ste to tek sad shvatili? Dakle, praksa je do sad bila takva da bi tu umjesto vas u 99,9% slučajeva stajao Andrej Plenković. Sad ste shvatili da ne mora baš biti svaki put. Što se to prelomilo? Kad ste i zašto to shvatili? Pa nije bilo uvijek. Nije bilo uvijek da je predsjednik, a davno sam u ovoj zgradi, kao član predsjedništva nije bilo uvijek vrijeme da je baš uvijek nakon sjednice predsjedništva predsjednik davao izjavu. Jako puno puta sam u ime stranke davao izjavu o državnoj sjednici predsjedništva ja, a i drugi članovi predsjedništva. Jedno vrijeme u pravu ste da predsjednike davao izjave. Sada smo prišli ovom modelu kojim nam se čini da je prihvatljiv i to ne znači da vam tijekom tjedna neće predsjednik vlade i predsjednik stranke biti na raspolaganju. Ja sam uvjeren da hoće. Zašto? Pa evo, mislim da ne moramo uvijek nastupati na jednak način. Kada ocijenimo da je oportuno, to će dati, izjavu će dati predsjednik, kada ocijenimo da nema potrebe, netko će od nas potpredsjednika ili njegov zamjenik. Ja mislim da što se tiče javnosti, neće biti zakinuta u nikakvu informaciji koja se dogodila na sjednici predsjedništva, neovisno o tome dao izjavu predsjednik stranke ili netko od nas članova predsjedništva. Hvala. Hvala vama. Evo tako je to izgledalo do malo čas u HDZ-u. Sada prelazimo na Možemo. Zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević objavio je kako je Skupština Zagrebačkog holdinga smijenila upravu i nadzorni odbor te temeljne gradske tvrtke i imenovala nove čelnike. Nikola Vuković, stručnjak s višegodišnjim iskustvom, rade u samom holdingu, tako će umjesto smijenjene Ane Stojić-Deben voditi holding, a član uprave i bivši šef HANFA-e Samodol u nadzorni odbor kao predsjednica izabrana Suzana Brenko, kao i članovi Ratko Bakić i Damir Topić. Preostale članove uprave i nadzornog odbora biraće javnim natječajem. Hitno financijsko restrukturiranje je prvi prioritet nove uprave jer je holding lani zabilježio gubitak od 305 milijuna kuna.
ljudi sa vrlo dugim poslovnim iskustvom u financijskom sektoru, u bankarskom sektoru, stručnjaci za trgovačko pravo i bit će jaki nadzorni odbor koji će nadzirati rad uprave. Isto tako što se tiče uprave, znači izabrali smo dvočlanu upravu kao nekakvu minimalni broj članova uprave da bi ona odmah počela djelovati, budući da je stanje u Zagrebačkom holdingu, ajmo to tako reći, složeno i izazovno. I u tom smislu, u najkraćem mogućem roku, već vjerojatno sljedeći tjedan, ćemo raspisati natječaj, javni natječaj za još 3 člana uprave. Znači, ideja je da imamo 5 članova uprave i raspisat ćemo javni natječaj i za preostale članove nadzornog odbora. I što se tiče konkretno predsjednika uprave Nikole Vukovića, on je bio, ono čime smo se vodili jest da nam trebaju ljudi koji poznaju sustav Zagrebačkog holdinga brzo, a ne da imamo upravu koja se uhodava odmah na početku nekoliko mjeseci, jer za to nemamo vremena. I dok gradonačelnik vuče prve poteze, pred njima je i razrješavanje stanja u gradskoj skupštini, mogući dogovor sa SDP-om. Idemo uživo do Iblerovog trga, gdje je Zoran Pehar. Zorane, u 18 sati sastalo se vodstvo stranke. Jesu li donijeli odluke o uvjetima suradnje ili sastanak još uvijek traje? Sastanak još uvijek traje, ali prije sastanka je bilo prilično jasno da je postignut dogovor između SDP-a i Možemo. Može se to zaključiti, ako kažem, niko nije htio ništa konkretno reći, neslužbeno doznajemo da je do dogovora došlo, a moglo se to zaključiti i prema raspravi koja je bila na prošloj predsjedništvu stranke. Isto je većina članova predsjedništva bila za tu opciju. Ta opcija je realno i nekako najprirodnija, to je, znači, uz Možemo, SDP je jedina stranka ove lijeve provenijencije u skupštini. Oni imaju tek 5 zastupnika u odnosu na Možemo koji ima 24 i nedostaje im jedan za tu većinu, pa je bilo i logično da oni krenu u tu suradnju. Ono što u ovom trenutku i dalje ne znamo te detalje samog koalicijskog sporazuma ili programske suradnje, ovisno kako to budu nazvali. On se sastoji od nekih 30 točaka, međutim i one su isto, kažem, isto dosta vrlo slične, pa vjerojatno ni tu nije bilo nekog potrebe za nekim većim usuglašavanjem. Zanimljiva informacija koju doznaje Večernji list, isto doduše neslužbeno, da bi možda Joško Klisović trebao biti predsjednik gradske skupštine, no kažem, to su sve za sada još nepotvrđene informacije. Sastanak ovdje traje, trebao bi biti gotov negdje do 20 sati i tada su iz SDP-a obećali da će pred novinare stati Peđa Grbin, pa bi onda trebali imati i neku potpuniju informaciju. Razgovarali se i problemima unutar stranke. Prije neki dan paljeni su i lampioni u sjećanje na pokojni SDP. Nazirali se tu da će SDP izaći iz još jedne krize i proći kroz još jednu katarzu. Pa evo, ako pitate ovdje SDP-ovce, barem kada govorimo o članovima predsjedništva, oni smatraju da je ta priča nakon potvrde glavnog odbora o raspuštanju Zagrebačke i Slavonsko-brodske organizacije, da je ta priča u principu gotova, da je tu stavljen kraj i da tu nema više nikakvih pobuna unutar stranke ili nešto slično. Proces koji će se sada događati kroz sljedećih 45 dana je taj da, s obzirom da su raspustili te ogranke, to automatski znači da su ljudi koji su njima pripadali više deklarativno nisu članovi stranke, međutim, kako mi kažu, kroz sljedećih 45 dana koji je neki statutarni rok, sve će njih kontaktirati i postavit će im pitanje žele li dalje biti članovi, žele li možda napustiti stranku. I ono što se još isto spekulira, kažem, pred zagrebačkim ogrankom, osim što i pred cijelim SDP-om kao strankom, slijedi jedan ozbiljan posao ako se žele održati na političkoj sceni. Tu su isto neke kalkulacije da bi upravo Joško Klisović možda mogao preuzeti tu zagrebačku organizaciju, za Slavonski Brod se još ne zna. Međutim, kažem, to su ove neke unutarstranačke stvari koje će se svakako morat raščistiti. Međutim, sudeći po izjavama Arsena Bauka danas u našem programu kod kolegice Puljić-Šego, čini se da je u SDP-u zavladala neko, e sad, je li zatišje ili je potpuna tišina i posvećeno sljedeće 3 godine i ove stranke nekako da rade na samima sebi, s obzirom da nema ovih nekih izbornih ciklusa. Kažem, svakako ćemo vidjeti, a prvi pravi test naravno bit će na sljedećim izborima koji budu. Hvala ti, Zorane. Vidjet ćemo što će reći Peđa Grbin nakon 20 sati. Bio ovo naš Zoran Pehar. Ostanite s nama u nastavku i osvrt na jučerašnju prvu utakmicu Hrvatske na Euru.
Poraz protiv Engleza pokazao neke propuste koje treba ispravljati. Da li će igrači optimistični? Sutra bi zaposlenicima Petrinjske gradske uprave trebale biti isplaćene plaće, ali blagajna je poluprazna. Prvi je to problem nove gradonačelnice, ali onaj najveći ipak je obnova. Ana Mlinarić. Cvijeće i čestitke za nasljednicu. Darinko Dumbović kasnije ipak nije uspio sakriti razočaranje što nakon dva mandata napušta poziciju prvog čovjeka Petrinje. Mene su prepoznali da bi trebao u mirovinu. Ja im se zahvaljujem. Čestitam. Ja. Nisu mu presudile afere, kaže, nego vlada i ministri koji su za Magdalenu Komes vodili kampanju. Prvo će, kaže, odmoriti, a idućih mjeseci nastavlja koristiti prava. Imam pravo samo na 6. Da, obavezno. Žao mi što nije 12. Gledajući na ono što sam volontirao, on je 12, pa sve skupa kad brojim, onda mi žao. Već prvi pogled na stanje računa, kaže nasljednica, nije dobro. Najavljuje reviziju, a prvi joj je problem naći novac za plaće koje treba isplatiti sutra. Trenutno je stanje na računu oko 750.000 kuna, a znamo da već sutra treba isplatiti plaće svima koji su na proračunu. Nadam se da će doći sredstva koja su potrebna, koja dolaze redovito iz riznice i vjerujem da će plaće biti isplaćene. Prvi najveći problem ipak je obnova. Iako prolaskom kroz centar grada izgleda da se radi punom parom. Riječ je tek o rušenju. Radi se i na popravcima oštećenja na zelenim kućama. Jedna ekipa i na ovoj. Popravljaju dimnjak i pukotine na vanjskom zidu. Ide dole prsten, jedan ojačanje, dolje ide gore u krov ojačanje i cijelo ga se žbuka i ojačava sa mrežom. Iz stožera najavljuju da će sve zelene, a stiglo je oko 6000 prijava za sanaciju, riješiti do početka sezone grijanja. Angažirane su 22 tvrtke. Mi smo sad došli na 100 dovršenih objekata. Mi sad imamo sa tih 200 radnika 40 do 50 kuća koje tjedno stavljaju u sustav obnove. 21. lipnja otvaramo veliki javno nadmetanje za obnovu 1500 obiteljskih kuća. Prava obnova kreće kada se krene raditi na crvenim i žutim kućama. Oni koji žive u kontejnerima, novoj gradonačelnici, ali i vladi poručuju da ne mogu puno čekati. Da. Što se mene tiče, samo ova godina. Ako naviše bude, onda ne znam šta će biti. Osim prostora, najviše ti nedostaje da imaš pečnicu, da imaš kištru, jer mi ne možemo kupovati meso. To je jedan do drugog kontejner, ti čuješ, ovaj se svađa, onaj se svađa, ona je lupa, to se sve čuje. Na strpljenje, iako ga ljudi imaju sve manje, poziva i nova gradonačelnica. Zbog velikog broja oštećenih objekata, bojim se da će neki od njih morati prezimiti u kontejnerima ili ćemo im uspjeti iznaći alternativno rješenje u vidu državnih zgrada, odnosno stanova. Obnova bi, nadaju se, u Središnjem državnom uredu trebala završiti za 3 do 4 godine. Predugo za život u 4 limena zida. Ana Mlinarić, N1, Petrinja. Počelo je razdoblje stabilnog vremena, a čini se da nam u drugom dijelu tjedna stiže i prvi toplinski val. Temperatura bi mogla rasti do 34. Više u prognozi Teje Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Na pomolu je prvi ovogodišnji toplinski val. U nastavku tjedna bit će sve toplije, vruće u mnogim područjima, osobito nakon srijede, kad bi temperature mogle rasti i do 35 u dijelovima zemlje. Atmosfera se napokon stabilizirala, a stizat će nam i sve topliji zrak. Vidimo tako da će dojam biti u nastavku tjedna uistinu pravi ljetni. Toplo će biti i tijekom noći na moru, dok će na kontinentu biti svježije. Diljem zemlje će noćni sati, vidimo, biti pretežno vedri. I sutra će biti rijetki oblaci, vedrinom će se tako moći pohvaliti veći dio naše zemlje. Osim vedrog neba, da je situacija stabilna, bit će jasno i po vjetru. U noći i jutro slaboj do umjerenoj buri, kasnije sjeverozapadnjaku, to je što se obale tiče. U unutrašnjosti će vjetar od jutra sutra biti, pa ja bih rekla, gotovo neznatan. Strujnje će utjecati na temperature koje će u noći i ujutro biti uglavnom od 9 do 13, eventualno u gori u koji stupanj manje.
ugodnije će, kao što sam rekla, pa i toplo biti na Jadranu u noćnim satima, uglavnom od 16 do 20. Sutra će biti toplo i vrlo toplo, tako da će temperature biti pretežno od 24 do 29 u većini, dakle, predjela. U nastavku tjedna, ono što sam dakle najavila i na samom početku izvještaja, bit će postupno sve toplije iz dana u dan. Ono što možemo zamijetiti je da će oblaci uistinu biti rijetka pojava, eventualno na kopnu će biti prolazno male do umjerene naoblake, ali prevladavat će pretežno vedro u većini predjela, stoga će iz dana u dan biti sve toplije, osobito od srijede, i vruće u mnogim područjima. Temperature bi potkraj tjedna mogle dosezati i do 35, tako da bi ovo uistinu mogao biti prvi ovogodišnji toplinski val. Dnevnik je gotov, ostanite uz N1 u nastavku u 20 sati. Zanimljiv dvoboj, Dalija Orešković i Marija Selak Raspudić gošće su izvan okvira Mašanke Vukadinović. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđanja.